Ljudi, mi smo biti. Trebamo se dogovoriti oko teme klasa samozastupnika. Druga konferencija samozastupnika. Tema. Ti mi da dopune. Da. Oni koji nisu bili da to čitaju. Iz izjave samozastupnika. Aha, znači da ljudi koji nisu bili na konferenciji da mogu pročitati što su samozastupnici cijele Hrvatske govorili na konferenciji. Pa mislim da je to okej. Hoću zapisati. Dobar dan, dragi gosti, dragi prijatelji. Iznimno mi je drago da ste se odazvali pozivu na javnu tribinu Udruge za samozastupanje o, u stvari, pristupačnim informacijama za osobe s intelektualnim teškoćama. Pitanje pristupačnih informacija je vrlo godinama u stvari već aktualizirano za mnoge osobe s invaliditetom, za slijepe osobe, za gluhe osobe, čak donekle i za gluho-slijepe. Doduše, za osobe s intelektualnim teškoćama i za gluho-slijepe osobe tek u zadnje vrijeme počinje se negdje malo više razgovarati o pitanju pristupačnih informacija. Korijen problema za osobe s intelektualnim teškoćama leži negdje u nekom stavu, nekoj predrasudi društva i u još uvijek raširenoj praksi lišavanja poslovne sposobnosti, kada se ovi ljudi nakon 18. godine nastupanja punoljetnosti lišavaju poslovne sposobnosti, te oni postaju u stvari zastupani od drugih, te se negdje na stranu stavlja ta njihova potreba za informiranošću, jer oni negdje neće ni odlučivati o sebi, nego će umjesto njih odluke donositi drugi. Danas ćemo vam predstaviti naš projekt koji se zove Zagovaranje prava na pristup informacijama za osobe s intelektualnim teškoćama u Hrvatskoj. Čast mi je što vam mogu predstaviti prvi hrvatski časopis pisan u lako razumljivom obliku. Ime našeg časopisa je Glas samozastupnika. Izlazi 4 puta godišnje u 500 primjeraka. Glas samozastupnika nastaje tako da se nas 5-6 dogovorimo koja tema časopisa će biti, koje rubrike ćemo imati. Svako piše ono teme koja je njemu jako bliska, s tim da mogu reći da nam u tome pomažu i naši asistenti. Znači stavili bi izjave samozastupnika s konferencije u časopis? Da. Aha. Koliko ćemo izjava staviti? Pa sve. Znači od svake izjave? Neće nam baš stati sve u časopis, ako baš od svakog samozastupnika stavimo cijelu izjavu. Ne, nećemo cijelo, iz svakog govora ćemo uzeti po 2-3 rečenice. Super, super. Da ide u Novosti, budu Publicili kako se postala predsjednica EPS-a. Dobro. Hoćemo imati zabavnika, ćemo njega izbaciti. Imat ćemo zakaj. Ti si Hrvoj za to da se zabavnik izbaci? Ne. Sad se moramo dogovoriti ko će kad. Taj časopis je jako važan jer je taj časopis jedini u Hrvatskoj koji je u lako razumljivom obliku i obrađuje neke teme koje se tiču samih osoba sa intelektualnim teškoćama. Lako razumljivi tekst je napisan u kratkim rečenicama. Pisan je lakim, običnim riječima i govori ono najbitnije. U lako razumljivom tekstu koriste se primjeri iz svakodnevnog života kako bi se objasnile teže stvari. Koriste se i sličice koje pomažu da tekst bolje razumije.
lako razumljiva informacija nije, kako neki misle, pisana na dječji način, već je pisana za odrasle osobe. Kad imamo dobre informacije, to nam pomaže da vršimo vlastite izbore i odlučujemo o svom životu. Bez lako razumljivih informacija isključeni smo iz društva i nemamo mogućnosti sudjelovanja. Zbog toga drugi odlučuju u naše ime. To nije u redu. U članku 9. Konvencija o pravima osoba s invaliditetom piše da država treba osigurati da informacije budu dostupne i razumljive osobama s invaliditetom. Unatoč tome što je Hrvatska potpisala konvenciju, još uvijek nije osigurala informacije. Zato samozastupnici rade razne materijale poput brošure, letaka, časopisa i internetske stranice u lako razumljivom obliku. Znači, budu brisan Snježana i Ivana P. Da bi to mogli, onda Snježana može zajedno put u Brisel, s obzirom da si ti tamo imenovana predsjednicom, pa zajedno sve da napiše Snježana. Da, okrugli sto spolnosti dođu ja. Napiši se Nada. Braco, ti još nemaš ni jedan članak. Jel želiš pisati? Može. Može ti Snježana? Može. Može. Tražili taj kviz? Tražili su imamo. Ću ja. Ivana. Ekspert. Ne. I svako se tu napiše svoje, onda za tjedan, dva se opet skupimo i onda vidimo šta sve imamo, šta je nešto dugačko, šta je kratko, onda nešto izbacimo, onda vidimo gdje smo. Možda ostali ljudi ne razumiju osobe sa invaliditetom. Možda rade namjerno, možda ih ne razume, ali ih diskriminiraju, a ne bi smjeli. Trebali bi osobama s intelektualnim teškoćama, osobama s invaliditetom omogućiti da imaju jednaka prava, pravo na život u zajednici, pravo na rad, pravo na to gdje žele živjeti, da nisu zatvoreni u institucijama i pravo na brak i tako. I trebalo bi im se pružati više podrške. Mi u Centru za socijalni rad radimo u jednoj ustanovi koja, gledajući cijeli sustav socijalne skrbi, ima specifičnu ulogu. Jer smo mi, za razliku od domova, kuća koja direktno mora primjenjivati čitav niz propisa kad su u pitanju prava građana. Budući da nas nema dovoljno i da ne radimo u uvjetima koji nam omogućuju da dobro radimo svoj posao, mi smo, nažalost, često u situaciji da smo prvenstveno usmjereni na poštivanje propisa, donošenje odluka i priznavanje prava. Dakle, budući da nam je to prioritet, zaboravimo, odnosno ne stignemo dovoljno vremena posvetiti stručnom radu. I tu nastaju nesporazumi između korisnika i stručnjaka. Recimo, ovo što ste vi napravili, to je dobro za korisnike i za ljude koji imaju intelektualne poteškoće. Ali mislim da je prvenstveno dobro i za nas koji
stručnjake koji radimo sa ljudima koji imaju intelektualne poteškoće. Ovo, ja svaki put kad dođem na neki vaš skup, naučim nešto novo. I puno je nas zapravo u sustavu koji moraju dalje učiti. Zamislimo da su se dvije osobe koje žive u različitim državama upoznale recimo ovo ljeto na moru i da ne govore isti jezik. Naravno da će svatko od njih, baš zato što voli ovu drugu osobu, odnosno da će tražiti način kako da se bolje razumije. Upravo ono što i mi kao grad pokušavamo raditi je pokazati da nam je stalo do osoba s invaliditetom, da nam je stalo da se razumijemo, da mi čujemo vas, zato su udruge jako važne. Udruge kao mjesta gdje kroz i vaš jedan najsnažniji možda alat kroz koji vi možete biti glasni prema nama. Bili smo na jednoj radionici u kojoj su bili uključene osobe, aktivisti koji se bave ljudskim pravima i bilo je nekoliko samozastupnika. Ja sam vodila tu radionicu na kojoj smo imali jednu vježbu o kojoj smo trebali govoriti svako o svojim iskustvima diskriminacije. Ja sam mislila da je vježba lako razumljiva svima. Međutim, nije bila razumljiva svima i vaši prijatelji i kolege su to vrlo jasno pokazali. U razgovoru sa vašom kolegicom smo onda došli do zaključka da ćemo prepustiti njoj da ona sama vodi vježbu i objasni na način kako je ona doživjela. Tako da smo vrlo lako uz njezinu pomoć modificirali tu vježbu. I to je negdje ostala jedna vrlo velika pouka za dalje. Kao prvo, znači, nedostaje uopće ono što se zove svijest, znači da ljudi znaju da je to problem. Mi to u uredu znamo i zato svaki put kad pričamo bilo kome o tome što je problem osobama s invaliditetom, onda kažemo nisu vam to samo stepenice, pa čak ni Brailleovo pismo i tumači za znakovni jezik, nego imamo i velik broj ljudi kojima treba prilagoditi informaciju. I to je ono što mi znamo, ali moram priznati da bez vas ne bi znali kako to napraviti. Ja vam stvarno čestitam na tom ogromnom radu i jednostavno smo svi izuzetno ponosni na vas da vas imamo i da ste to odradili za nas i da sad svi mi možemo onda koristiti to što ste pripremili. Nedo, jesi nam kaj napisala za novine? Jesam. Je nam možeš pročitati da vidimo? Mogu. Je nam to dobro. Završilo je Europsko nogometno prvenstvo u nogometu. Ovaj put smo jako dobro igrali. Mi smo bili u skupini C. Pokazali smo da znamo igrati. U prvom kolu smo igrali s Republikom Irskom, pobedili smo sa 3-1. Sad idemo si odvajati neke tekstove koje idemo staviti, pa ja bih htio pročitati od Katarine Boras. Tekst da vidimo i da dobro šta ćemo staviti. Dio svog života provela sam u domovima u Splitu i Dubrovniku. Te vam želim reći kako mi se nije sviđao odnos odgajatelja prema nama djeci s posebnim potrebama. Prebolno mi je bilo što nisam mogla živjeti sa svojom obitelji, stoga vam želim reći da svako dijete treba živjeti sa svojom obitelji. Ja bi to stavila na Ime i ja isto. Da, kratko je, bitno je rečeno. Da, sažeto je. I onda kad je to u redu, onda šaljemo našem grafičaru Hrvoju, koji on uz pomoć asistendice stavlja
fotke, slike, onda šaljemo u tiskar. Na kraju dobijemo časopis. Kad časopis bude gotov, imamo tu čast da mi vidimo u Zagrebu, onda znamo na velike grupe uzeti čitat, a ostale časopise šaljemo poštom našim samozastupnicima u grupe i dijelimo na fakultete, u institucije, u centre za socijalnu skrb. Podijelimo uglavnom. Dobar dan. Bog ti pa. Evo, donijela sam vam časopis. Na novi jučer je izašao iz tiska.